Nedavni sukob između Jelene Ilić i Ivana Marinkovića poznatih u javnosti po čestim sukobima kulminirao je u fizičkom obračunu. Ovaj incident je izazvao veliku pažnju gledalaca. Poznato je da je produkcija odmah reagovala te da će Jelena snositi sve potrebne sankcije zbog ovakvog nedoličnog ponašanja. Sukob između Jelene i Ivana nije novost, ali ovoga puta je eskalirao na način koji je iznenadio mnoge. Oboje su poznati po svojim karakterima i čestim verbalnim sukobima, ali fizički obračun je bio prelazak granice. Obezbeđenje ih je odmah razdvojilo tako da su Jelenu smirili, dok se Marinković sklonio i seo. Kamera je uspjela da zabeleži kakvo je Ivanovo lice nakon povreda. Uživo u programu kamera je zabeležila da Ivan ima ogrebane usne, ali u komentarima se mogu naći tvrdnje da postoji mogućnost da se Ivan prilikom šoka i sam ujeo za usne. Inače, Marinković je u više navrata kritikovao bivšu suprugu što ih je neretko dovodilo u sukobe. Naime, Ivan je u više navrata prozivao Jelenu zbog toga što se još nije ostvarila ulozi majke što je nju duboko pogađalo. Htjela je da je vidi koje kod kuće nije bitna bila Beka, te kad je čula Miljenu odmah je napravila haos, ali mora da se pomiri s činjenicom da nema decu i da neće to ispraviti naročitom brigom o psu, već mora da radi na tome, govorio je Marinković.